Evo me na Učkoj. Zastao sam ovdje na panoramu kako lijepo izgleda Kvarner i rijeka sa Učke. Ovo ovdje prvo, to vam je otok Cres. Onda dolazi otok Krk, vidite Malinsku, Omišalj, Kraljevicu, onda dolazi veličanstvena rijeka. Pogledajte kako lijepo izgleda. Dan nije baš neki idealan, ali opet se vidi. Znači, Učka, rijeka.